Graditelji u kineskom Taizou radili su proširujući ulicu i odjednom su naletjeli na nešto čudno u zemlji. Začudo, niko nije znao što bi to moglo biti. Što god da je, očito je starije od samog grada. Ubrzo su počeli prekopavati tlo oko nalaza kako bi shvatili o čemu se radi. Ali čim su shvatili na što su naletjeli, odmah su shvatili da im treba još pomoći. U gradu Taizou u Kini pronađen je drevni predmet na dubini od 6 stopa tijekom popravka ceste. Ono što su iskopavali nekoliko sati nije bila samo kutija. Oni su to odmah shvatili. Malo kasnije su radnici pogodili da je riječ o grobnici. Pozvali su arheologe za daljnja iskopavanja. Imali su sreće da iskopaju grob, a da ne naruše njegovu čvrstoću. Na prvi pogled činilo se da je tu platno, svila i neka neshvatljiva tekućina. Ali čim su bolje pogledali, otkrili su još nešto. Unutra je bilo tijelo. Nije to bilo samo tijelo, već mumija. Arheolozi su utvrdili da je prije 700 godina ova mumija bila žena. Nakon što su pregledali sadržaj grobnice, nakit i način na koji je tijelo bilo umotano, arheolozi su ustanovili da žena potječe iz dinastije Ming. Tijelo je bilo tako dobro očuvano da ga nije bilo teško izvaditi iz groba. Većina tkanina također je dobro očuvana. Ako bolje pogledate, možete vidjeti čak i crte lica. Šta mislite o ovom neobičnom otkriću? Napišite nam svoje mišljenje u komentare ispod videa. Zapratite naš kanal ako ne želite propustiti najnovije priče. A u nastavku pogledajte i ovaj video.